Svijet ljekovitog bilja. Planinski krajolici, bujne zelene livade, izvor ljekovitih moći samo čeka da ga otkriju. Taj čudesni korov. Trave s iscijeliteljskim svojstvima. Ljekovito bilje oduvijek opčinjava ljudski rod zbog svojih moćnih svojstava. Drevna mudrost o dobrohotnim duhovima koji žive uz putove. Od livade do lijeka, od samostanskog vrta do vrta pivnice, bezbrojne su mogućnosti za poboljšanje života. Bivši samostan u Seligenstadtu, blizu Aschaffenburga u Njemačkoj, naša potraga za tajnama ljekovitoga bilja počinje ovdje. Ali što ovdje radi zelena salata i vlasac? Prije 25 godina samostanski vrt sastojao se samo od 8 travnjaka i nekoliko ukrasnih stabala, no sada, zahvaljujući UV-u Krinkeu, ponovno izgleda kao u davna vremena. Prije 4 stoljeća UV Krinke ovdje je počeo raditi kao vrtlar. Imao je viziju. Htio je obnoviti vrt kakav su imali benediktinski redovnici koji su prije ovdje živjeli. Kao model poslužio mu je bakrorez iz 1712. godine. Umjesto travnjaka zasadio je voće i povrće, korisne biljke, a u jednom kutku apotekarski vrt s ljekovitim biljkama. Kantarion ili gospina trava, na primjer, već odavno je poznata kao antidepresiv, lijek protiv melankolije. Posjetiteljima želimo predočiti kako su živjeli redovnici, kako su uzgajali raznoliko bilje, te koliko se vrsta takozvanih korova prije rabilo u ljekovite svrhe. Zato ovdje vlada takva raznolikost. Redovnici su dobro znali da mnoge biljke koje danas smatramo smetnjom zapravo nisu korov. Poznavali su njihova ljekovita svojstva, no dug je put od biljke do lijeka. Livada u Oberpfalzu u Bavarskoj. Doktorica Irina Geller traži ljekovito bilje za ovdašnju farmaceutsku tvrtku. Diplomirana inženjerka agronomije otkrila jednu vrstu štavelja. Štavelj ima antibakterijska svojstva, pa može imati korisne aktivne agense protiv prehlade. No Irina Geller mora prvo izvući te čudotvorne moći iz biljke ako ih uopće posjeduje. Zum Beispiel kann man ja ein Cabernet Sauvignon, eine Traube, nicht mit dem Riesling vergleichen. Ne možete usporediti Riesling s Cabernet Sauvignonom, jednako i s ljekovitim biljem. No za razliku od grožđa, kod bilja nije važan okus, nego kvaliteta, prisutnost određenih sastojaka. Ovisno o mjestu gdje raste, štavelj će imati drugačiju farmaceutsku kvalitetu. Und es ist so, dass je nachdem, wo der Ampfer natürlich wächst, an welchem Wildstandort er wächst, hat der Ampfer eine andere Qualität, eine andere pharmazeutische Qualität. Biljke štavelja s livada analiziraju se u laboratoriju farmaceutske tvrtke. Ovdje završe sve ljekovite biljke koje otkriju. Tim Irene Geller ne istražuje samo u Njemačkoj, nego i u drugim zemljama, poput Austrije i Mađarske. U ekstraktu biljke štavelja iz Oberpfalza aktivnog sastojka ima u velikim količinama. Biljka je iznimno kvalitetna. Dakle, premostili su prvu zapreku. Od divljih biljaka koje je našla Irene Geller uzgojit će cijelo polje štavelja. Ovo je pionirski posao. Prvo polje štavelja ikad uzgojeno u ljekovite svrhe. No iako su vrlo kvalitetne, biljke ipak uzgajivačicama zadaju probleme. Sie sind halt nicht frostresistent. Nisu otporne na mraz i napadaju ih gljivice. Nemaju čvrstu stapku, pa ih prva oluja polegne. Takve nam se stvari događaju. Zato neprestano moramo raditi na poboljšanjima, što znači da stalno moramo razrađivati strategije uzgoja. Das heißt, man muss permanent züchterisch aktiv sein. Dakle, potraga za otpornim biljkama i njihovo istraživanje i dalje traje. Tako se sjeme stalno može poboljšavati.
Biljke koje dokazano imaju čudesne moći i snagu koriste se za proizvodnju lijekova. Ovo je etapa na kojih preuzima dr. Joachim Erler. Njegov je posao da od ljekovitih biljaka, među kojima je i štavelj, proizvede kapi za liječenje bolesti paranazalnih sinusa. Biljke važu i stavljaju goleme spremnike od nehrđajućeg čelika. U spremnicima se iz biljaka izdvajaju aktivni sastojci. Postupak nalikuje na kuhanje čaja. Dobiva se tekući ekstrakt. Uzorak tekućeg ekstrakta sada ide na kontrolu kvalitete, gdje se provjerava kakvoća i količina sirovine, to jest biljnih sastojaka u dobivenom pripravku. S pomoću takozvanog otiska prsta provjerava se jesu li čudesne moći još prisutne i nakon nekoliko dana obrade. Jesu. Crvena i žuta područja podudaraju se u biljci i u tekućem ekstraktu, dakle sastojci su identični. Uspjeli su. Iz biljaka su dobili lijekove za liječenje bolesti paranazalnih sinusa. Sada su spremni za put u ljekarnu u obliku kapi i tableta. Treba još reći da je originalna formula stara 80 godina i da ju je sadašnji vlasnik tvrtke naslijedio od djeda. Neprestano se razvija i poboljšava. Jaglac, konopljika, majčina dušica i naravno štavelj. Među nekima su od biljaka iz Oberpfalza koje se prerađuju u ovoj tehnološki visoko razvijenoj biljnoj kuhinji. No mi sami možemo naučiti mnogo o ljekovitom bilju iz iskustva. Glavobolja. Tako česta. Tako iznenadna. Potreban je analgetik. Stanite, postoji alternativa, nešto prirodno. Elfi Kurtelej može pomoći. Stručnjakinja je za trave i korove u Murnau auf Staffelsee. Svima vam želim srdačnu dobrodošlicu na šetnji i upoznavanju divljih trava. Želim vam pokazati neke biljke koje rastu ovdje uz put, a koje se mogu jesti i skupljati. Na ovu šetnju pozvani su svi koji žele znati nešto više o divljim travama, gdje rastu i kakvo imaju djelovanje, uz ostalo i protiv glavobolja. Htjela bih vam pomoći da postanete svjesni što sve može rasti na vrlo malom području. Niste ni slutili da to bilje postoji, jer ga niste primjećivali. I zatim kreću. Ovakva tura traje 3 ili 4 sata. Prvi koristan savjet, nemojte ni gledati polja koja su pognojana. Trave su na njima često prepune nitrata. Neobrađena polja imaju golemu raznolikost biljnih vrsta. No svejedno je lako nešto previdjeti. Poput ovoga. Ovdje imamo krasan primjerak gaveza i upravo cvijeta. Može biti i žuti i bljedo ružičast. Ljubičasti gavez, bremna ljekovita biljka. No za što se rabi? Nekod su ljudi od korijena pravili pomast. Neki to još rade, ali vrlo rijetko. Također, korijen se može zgnječiti i koristiti se u obliku obloga, uglavnom za ozljede nogu. Nažalost ne pomaže kod glavobolje, no Elfi Kurtelej ipak za gavez ima plan. Na kraju šetnje čeka nas iznenađenje. Treba lišće koje je vrlo bogato bjelančevinama. Hermine Cigert također uživa u šetnji, ali još joj nije popustila glavobolja, no svejedno je oduševljena, osobito zbog jednog. Zbog toga što možemo produbiti svoja iscijeliteljska znanja. No, zato moramo poznavati biljke. Knjige su vrlo zanimljive, ali jedino na ovakvoj šetnji možeš zaista upoznati biljke, brati ih i skupljati. Poput ove koja buja tik pokraj staza.
Ovo ovdje je suručica. Ona se ubraja u ljekovito bilje. Sadržava visoku koncentraciju salicilne kiseline i nekad se rabila za proizvodnju aspirina. Samo malo. Aspirin, on pomaže pri glavobolji. Možete ubrati lišće i žvakati ga ako vas nešto boli ili ste skloni glavobolji. To je to, prirodni lijek za glavobolju. I djeluje. Nakon samo nekoliko minuta Hermine Ziegert osjeća se bolje. Činjenica je da posvuda oko nas raste nebrojeno mnogo vrsta ljekovitih biljaka. Samo ih treba znati prepoznati. Divlja majčina dušica, na primjer, dobro je sredstvo za iskašljavanje i djeluje protuupalno. Bročeka pomaže kod problema sa žuči i jetrom. Gotovo zaboravljeni čistac narodni je lijek protiv astme. Zatim imamo stolisnik, dobričicu i metvicu koja kao dodatak voćnome soku postaje osvježavajuće biljno piće. Ili čaj. Dragocjena ulja i arome rastapaju se u vrućoj vodi. Usto je vrlo ukusan, što je Elfi Kurtene i pokazala na primjeru čaja koji je ponijela za stanku. No, treba se požuriti. Elfi Kurtene želi grupi pokazati još jednu biljku. To je tako reći super trava, iako svi to ne bi rekli. Bodljikava kopriva iznimno je važna za čišćenje otpadnih tvari iz tijela. Ako ste ikada postili, značite da ona služi za detoksifikaciju i eliminaciju tekućine. Kopriva je kraljica ljekovitog bilja, djeluje protuupalno i analgetički, puna je vitamina i minerala i ukusne, osobito mladi izdanci. Kopriva i gaves skupljeni u šetnji. Biće izvrsno biljno jelo. Od ovih trava i začinskoga bilja kuhari u obližnjoj gostionici pripremaju senzacionalnu večeru. Kulinarski vrhunac potrage za travama. Tjestenina s gavezom, mljevena bazga i pržena kopriva. Kao prilog, hrskava salata sa svježom majčinom dušicom i slatkim aromatičnim poljskim cvijećem. Pravi je lovnik od divljih trava. Zdravje, a sve su sami ubrali. Upravo ovako bilo prije 1200 godina kad je osnovan samostan i kad je car Karlo Veliki dekretom omogućio stvaranje takvih apotekarskih vrtova. Vjerovalo se da španjolska lavanda ima umirujuće i uspavljujuće djelovanje. Slijez je pomagao kod upala dišnih putova. A redovnici bi europsku vučju stopu propisivali za ginekološke probleme. U 9. godina Uwe Krinke skupio 230 ljekovitih biljaka. Započeo je uzgoj apotekarskog vrta. Biljke su podijeljene u dva područja, organi i djelovanje. Da je Krinke samo znao u što se upušta. S apotekarskim smo vrtom započeli 1999. i neke nam biljke nisu dobro uspijevale, pa smo morali isprobavati je li problem u tlu, u udjelu vapnenca, u humusu. Morali smo otkriti vole li biljke više pjeskovito, vlažno ili kamenito tlo. Neke od njih počele su nam vrlo dobro uspijevati, no s drugima još eksperimentiramo. I s tlom i sa zalijevanjem, kako bi se ovdje primile. Redovnici su ostavili mnogo recepata za lijekove s objašnjenjima kako da se s biljkama postigne najbolje djelovanje. Katkad su rabili samo cvijet, katkad lišće, katkad gobolje. U samostanski vrt postupno su stigle biljke iz cijeloga svijeta. Zadivljujuća raznolikost koju je moguće postići u vlastitome vrtu. No ništa bez truda. Počinje jednim savršenim subotnjim popodnevom. No nevolja se krčka u kuhinji. Elke zanima ima li u vrtu još bosiljka. Markus misli ili se nada da ga ima. No kutak sa začinskim biljem prazan je. I onako u njemu nije bilo bog zna što.
Elke uključuje šarm. Bili i Markus mogao napraviti novu gredicu za začinsko bilje. Markus nema mnogo izbora. Nema ništa od odmaranja. No koji je najbolji način da se toga primi? U Zavodu za hortikulturna istraživanja u Freisingu rade stručnjaci za kuhinske vrtove koji vam mogu dati dobre savjete. Jedan je da nije dobro zasaditi bilje bilo gdje u vrtu. Za početak morate znati kakve uvjete biljke trebaju. Mogu se vrlo razlikovati, ovisno o tome odakle potječu. Neke trebaju suhe i tople uvjete, dok druge trebaju umjerene temperature. Na primjer, peršin buja u umjerenoj klimi, dok bosiljak voli vrlo toplu. Možda vam poduzetni susjed može savjetovati kako da ovakve različite potrebe smjestite na malen prostor. On je upravo sagradio takozvanu biljnu spiralu. Najviša točka spirale je ovdje u središtu, a dubina se smanjuje kako silazite u krug. Dakle, jednostavno, na vrhu je sušnije, a na dnu, pri kraju spirale, mnogo je vlažnije. Spirala ne samo da omogućuje optimalno oticanje vode, nego oponaša i različite klimatske zone. Sredozemne biljke koje vole sunce i suho tlo, kao što je ružmarin, idu na sam vrh. Vrste koje više vole hladnije i vlažnije uvjete, na primjer vlasac, sade se pri dnu. No prvo treba odlučiti što uopće želite posaditi. Raspon ponude golem je, a u biljnim džunglama tržnica osim uobičajenih osnovnih biljaka ne nedostaje ni egzotičnih pridošlica začuđujućih aroma. Ovo je stevija ili lišće slatkog meda, koja se u Americi i Aziji rabi za zaslađivanje hrane i čaja. Jak je zaslađivač, mnogo jači od uobičajenog šećera. No i bosiljak, najtalijanskiji od svih začinskih biljaka, također vas može iznenaditi. Bosiljak ne potječe iz Italije, nego zapravo iz jugoistočne Azije, a budući da postoji mnogo podvrsta, može biti korisna biljka u osmišljavanju izgleda vrta. Poput ove vrste bosiljka Blue Magic, ne samo da je ukusan za jelo, nego izgleda i miriše lijepo kao bilo koja druga ukrasna biljka. Tko bi to rekao za bosiljak? No što ako nemate mjesta za spiralu začinskoga bilja? U načelu svaka velika posuda može biti jednako dobra, na primjer stara bačva za vodu. Prvo treba izbušiti nekoliko rupa sa strane. Vrlo je važno osigurati da voda dobro otječe. Bilje neće preživjeti namače li mu se korijenje u vodi. Malo pomalo napunite zemljom, a biljke pažljivo gurnite kroz rupe. Bez brige, biljke će vrlo brzo početi rasti prema gore. Slijedite isto načelo kao i sa spiralom. Sve što treba, mnogo vode stavite na dno, jer će zemlja prema vrhu postajati sve suša. Ljubitelji sunca, kao što je kadulja, bit će dobar pokrov za ovaj spremnik topline i vode. Instant gredica začinskoga bilja gotova je. Ovo je čak i susjeda zainteresirano. Markus ponosno pokazuje svoj toren začinskoga bilja koji je alternativa spirali. A njegova žena oduševljena. Usput rečeno, biljke smijete naguravati na skučen komad zemlje. Trave odlično uspijevaju jedne pokraj drugih. Mnogi ljudi boje se preblizu posaditi biljke. Moj je savjet, budite hrabri i riskirajte. A hrabrost zaslužuje nagradu. Zahvalnu ženu koja se divi dijelu vašeg ruku. Sada samo treba pravilno njegovati biljke. Bile one malene ili velike. Zato što i drveće poput ovoga u vrtu bavarske pivnice ima skrivene moći. Uzimamo ga zdravo za gotovo kao dio svakodnevnog života i ne znamo gotovo ništa o njegovim tajnama. Ovaj divlji kesten ravnodušno stoji.
Diskretan je, neće otkriti ni jednu od mnogih priča koje je čuo i vidio tijekom desetljeća. Njegova vlastita priča pripovjeda o otomanskoj žudnji za moći. Na svojim pohodima u srednjem vijeku uvijek su nosili kesten za konje, kao hranu, ali kao lijek protiv kašlja i crva. Minhenski pivari divlji su kesten otkrili tek u 19. stoljeću kao prirodni hladnjak. Gusta krošnja, pivski podrum drži u sjeni, no korijenje ne prodire unj jer je plitko. Nekoliko stolova i klupa pod njim čine mali muški raj, no nezamisliv je bez kestena. Stablo može narasti do 30 metara visine i doživjeti i do 300 godina, a pruža mnogo više od svoje ljepote i hlada. Divlji kesten skriva čudotvorna svojstva. Plod, kora, lišće i cvjetovi bogati su escinom koji ima široku primjenu u medicini. Ekstrakt divljeg kestena rabi se u kremama za sunčanje, dakle pruža dvostruku zaštitu od sunca, svojom sjenovitom krošnjom i svojstvima protiv ultraljubičastog zračenja. Čaj koji se skuha od kore i cvjetova djelotvorno je sredstvo protiv kašlja. No najpoznatiji je milijunima ljudi koji imaju probleme s venama. Escin iz kestena ublažava grčeve, te sprečava oticanje nogu i težinu u njima. No danas lišće koje bi trebalo biti bogate zelene boje često već u srpnju i kolovozu izgleda ovako. Obješeno i uvelo, kao u jesen. Dijelo je to lisnog nametnika divlja kestena. Njegova ličinka gotovo isključivo hrani se lišćem našeg drveta iz pivskog vrta. Uzima mu nužne hranjive tvari, pa stoga lišće požuti već ljeti i otpadne prije vremena. Lisni nametnik slijedio je divlji kesten s Balkana u središnju Europu, što Günther Sternberg, vlasnik pivnice i vrta u Minhenu, vrlo dobro zna. Kao što vidite, moljac nam je postao problem. Lišće stabala kestena požutilo bi već u srpnju, a do kolovoza više uopće nije bilo zelenog lišća, samo suhog. Svatko tko vodi pivnički vrt borit će se za svoj divlji kesten, kao što sam se i ja borio, a imao sam i uspjeha. Čim je lišće počelo opadati, a jesenski vjetrovi otpušu velike količine, mi smo ih počeli mesti. Tako smo se obranili od moljaca. Naime, lisni nametnik prezimljava u otpalom lišću. Ako se ono brzo pokupi, ovaj grabežljivac nema zimski zakon u kojem bi preživio. Jedino se na ovaj način može boriti s tim problemom, jer lisni nametnik nema prirodnih neprijatelja. Divlji kesten i sam je razradio vlastitu obrambenu strategiju protiv ovog proždrljivog moljca. Uglavnom zaustavlja svoj godišnji rast u lipnju i vrlo rano počne skupljati zalihe za zimu. Na ovaj način jamči veličanstven cvat iduće godine, bez obzira na časnu starost od gotovo 100 godina. Redovnici su do recepta za optimalnu njegu određenih biljaka i njihovu maksimalnu učinkovitost dolazili metodom pokušaja i pogreški. Rezultati koje su nam ostavili nisu uvijek precizni. Do 1809. u samostanu u Zellingenstadtu radio je ljekarnik. Stanovnici cijelog ovog kraja bili su njegove mušterije. Njegov nasljednik, ljekarnik Rüdiger Binzak, još se kune u ljekovito bilje. Dobro ste rekli. Naime, svima nam je poznato vrlo važno bilje. Mislim na odoljen, hmelj. Gospina trava i bunika rabile su se za probleme sa spavanjem, a i danas se obje rabe u medicini. A oftalmologije danas ne bi bilo da nema pilokarpina.
Unatoč tomu što prevelika doza bunike može biti smrtonosna. Redovnici su to znali, no ipak su njome liječili bolesti oka, korišten je i kao narkotik. Za ciklamu se mislilo da liječi mrenu, no u ovom su slučaju redovnici potpuno pogriješili. Danas to znamo. U cijeloj Njemačkoj gotovo da ne postoji apotekarski vrt s ovakvom jedinstvenom raznolikošću biljaka. No uvijek Rinke i dalje nastavlja potragu za rijetkim biljem. Na primjer u vrtu Wernera Simona u Markt Heidenfeldu. Ima li novosti o cimici fugi, a cretna crvotočina koju već godinama tražim? Nažalost, Werner Simon još nije uspio nabaviti nikakav materijal koji bi se mogao presaditi. To su vrlo rijetke biljke koje je teško uzgajati i traže ih ljudi sa svih strana svijeta. Tako da u samostanskom vrtu u Seligenstadtu ima još mnogo posla. Neke tajne ljekovitih biljaka možda nikad neće biti otkrivene.